Kako bi ja danas rekao? Ja se zovem izbjeglica. A izbjeglica je čovjek koga svi izbjegavaju. I riječ izbjeglica je nastala od riječi izbjegavati. To je najvažnija riječ u životu izbjeglica. Izbjeglica mora izbjegavati da se ne vidi. Izbjeglica mora izbjegavati da ima nemiran san. Izbjeglica mora izbjegavati spavati, zato izbjeglici nije ni potrebna kuća. Da ima kuću, on bi se samo nervirao. Izbjeglica mora posebno izbjegavati da govorim o svojim problemima. Zašto? Zato što o problemima izbjeglica brinu koordinatori za izbjeglice. Njih ima koliko ti Bog hoće. Imaju u mjesnim zajednicama, općinama, opštinama, kantonima, županijama, Federaciji Bosni i Hercegovine, to ti je ona država na feder, pa će te stigne. Imaju u Republici Srpskoj, to je ona država gdje feder još nije stigao. Ima i u Bosni i Hercegovini. Šta rade koordinatori za izbjeglice? Brinu. Oni se zatvore u kancelariju po vas cijeli dan i samo brinu. A nama izbjeglicama stavili mašine pred kancelarije, uzmeš broj i čekaš termin, pa jel te primi, jel te ne primi. Ja nisam ni znao da sam izbjeglica dok se nisam vratio. Moj otac je bio najpametniji čovjek na svijetu. On je još poslije onoga drugog svjetskog rata rekao, jebeš kuću, važan je šator. I on je mater, sestre moje i burazere, vježbo svaki petak, subota i nedelja. Kad ti neko kaže, eto, izgrabi šator i vježi.